Novigrad možete stići avionom. Na puljski aerodrom ateriraju svakodnevno avioni iz cijeloga svijeta, a Pula i Novigrad su izvrsno povezani autobusnim i brodskim linijama. Novigrad, nekadašnji ribarski gradić, a danas jedno od najpoznatijih turističkih mjesta na tom dijelu Jadrana, smješten je na zapadnoj obali Istarskog poluotoka, na samom ušću rijeke Mirne. Svojim prirodnim ljepotama, blagom klimom, svojim ugostiteljskim objektima i modernim trgovinama pruža gostima ugodan odmor. Autokamp Sirena druge kategorije smješten u lijepoj borovoj šumici na samoj plaži kraj Novigrada. Svojom prirodnom ljepotom i lokacijom jedan je od najljepših autokampova na Jadranskoj obali. Autokamp pruža svojim gostima sve potrebne usluge kao i sportsku razonodu na moru i na kopnu kroz svoj sportski centar.